Ljubavi koja je došla iz kola. Jedan prekrasan osjećaj bivat u tom kazalištu koje je bilo prepuno. A dobija sam drugu unučicu, Luciju. Po koncertu na Tvrđavi. Carmina Burana. Puno dobrih proba, puno adrenalina po toj Carmini Burani. Samo ono iščekivanje Carmine, koncerti, kiša, sunce. Onaj trenutak kad je stala kiša. Suze mi dođu kad se toga sjetim. Pa Carmina Burana, malo je prije ona rekla. Jel moramo sve isto reći? Ja mislim da svi isto misle. 2014. pamtim po mom dolasku u kolo, to je nekako moja prva godina u kolu, nadam se od mnogo godina koje ću provesti u kolu. Pa tome što sam prešla u pjevački glas, bas. Po novim haljinama. Koliko ima stvari što se izdogađalo da bi stvarno trebala napisati roman o tome. Nemojte se ljutiti, budite radosni, volite se međusobno i pjevajte što više. 2015. godine ljudima želim najviše zdravlja i da im bude bolja nego što je bila ova prošla. Osjeću. I da puno pjevaju. Ljubav. Bar još dvije Carmine Burane. Zdravlja, ljubavi, uzajamnosti, prijateljstva. Što više koncerata, što više druženja, zabave. Sriće, zdravlja, dobre pisme, ljubavi. Najviše zdravlja. Sretan Božić svima. Budite sretni. Sretan Božić. Sretan vam Božić i sve najbolje. Sretan vam Božić. Sretan Božić i Nova godina svima. Svima sretan Božić i uspješnu Novu godinu. Čestit Božić i Nova godina. Sretan Božić svima. Sretan vam Božić i Nova godina. Sretan Božić i Nova godina, je! Sretan vam Božić i sretan vam Nova! I Bog vam dava sa svih strana.